Dobrodošli na svečanost dodjele jednokratne financijske pomoći. 361 student viših godina dobit će potporu u iznosu od 500 konvertibilnih maraka. Prije svega želimo čestitati svim dobitnicima stipendije grada Ljubuškog. Vi ste studenti, znači najbolji od najboljih, oni koji uredno izvršavaju svoje studentske obaveze. Nam je kao gradu drago da imamo toliko studenta s područja našeg grada koji su izvrsni. Evo, kao što je Bianca rekla, 361 student viših godina kojima danas isplaćujemo ovu naknadu. Prije nekih mjesec i pol dana smo svim našim brucošima također isplatili jednokratnu financijsku pomoć grada Ljubuškog, tako da konačni iznos koji smo mi osigurali u gradskom proračunu prelazi 300.000 maraka pomoći svim našim studentima. Mi ćemo nakon ovoga nagraditi još studente, dobitnike dekanovih, rektorovih nagrada, tako da na neki način i njima odamo priznanje. Ono što ja želim reći, što vam god treba da vam grad Ljubuški stoji na raspolaganju, isto kao i ja kao gradonačelnik, a vi uvijek imate neke probleme, a smatrate da vam mi možemo pomoći, možete se slobodno obratiti. Vrata gradske uprave su uvijek otvorena za vas. Pročitat ćemo ime svakog studenta, kada pročitamo ime vi ćete doći ovdje.